Sve vas lijepo pozdravljam. Dobrodošli u osnovnu školu Eugena Kumičića. Izuzetno mi je zadovoljstvo i čast što je Zaklada Slagalica, Zaklada za razvoj civilnog društva, izabrala eto baš našu školu da bude domaćin svim ostalima koji su prošli na natječaju Slagalice za Rujan 2011. godine iz Županije Virovitičko-podravske i da dođu ovdje u prostor naše škole potpisati ugovore sa Zakladom Slagalice. Rečima i na vodnom predstavljanju, s obzirom da ste vi predstavili na sebe i kolegicu, evo ja ću onda reći da su treći dobitnici iz vaše županije, Čađavički lug, mjesto na Čađavički lug, što isto tako doprinosi, ja bih rekla sad, jednom lijepom broju mjesnih odbora koji su dobili sredstva od Zaklade Slagalice putem javnih natječaja i u dosadašnjim. Evo to je nama četvrta godina, odnosno osmi natječaj koji dodjeljujemo za građanske inicijative, naš doprinos zajednici, koji se dodjeljuje putem sporazuma o suradnji sa Nacionalnom zakladom za razvoj civilnog društva. Odnosno to je njihov model decentraliziranog financiranja razvoja civilnog društva na regionalnim razinama. Mislim da je tu jedan partner za Slavoniju i još su druge tri zaklade koje djeluju u drugim područjima. Evo, dakle, osnovna škola Eugena Kumičića, dobili ste potporu 30.000 kuna za građansku inicijativu Učenje, igra i zabava na svježem zraku. Društvo Naša djeca Slatina, gospođa Svetlana Pačević, Pavlica za društvo. Vi ste dobili također 30.000 kuna za građansku inicijativu Povratak u Hrvatsku. Znači, odbor Čađavički lug, dakle tu su predstavnici općine, načelnik općine i predstavnik mjesnog odbora. 30.000 kuna također za građansku inicijativu izgradnja dječjeg igrališta. Moja voditeljica Iliča Renata Grahovac, moja učiteljica je voditeljica ovog projekta. Evo, Ne ste mi reći, ja stavite općinski pečat, a šumi nisu da stavite općinski pečat, ali stavite samo nek se još potiše. Dobro. Ovo ćete možda još morati na popravi, pa tamo gdje je moj paraf, tamo ćete staviti svoj paraf. To su isto pravila koja... Aha, ovdje je, ovdje je dio koji će jedna kolegica biti evo nekoliko ključnih informacija oko realizacije koje su se nekako pokazale uvijek važni predmete negdje na početku uz nekoliko tu informaciju da vas možete bilo koje doba nazvati, poslati na poruku. Aha, ako neko dobro... Ti četiri sat. Sebi nisam donijela našu inicijativu. Idem ja po Snježana, ali ćeš ti predstaviti. Pa možem, uvijek biti zamišljeno da se što više djeci, što više lokalne zajednice uključi u, da kažemo, boravak prirodi i provođenje određenih aktivnosti u prirodi. Naš projekat smo osmislili u četiri koraka. Jedan je čišćenje igrališta, gdje bi očekivani rezultat bio čišći okoliš, razvitak svijesti o korisnom provođenju slobodnog vremena i u biti zadovoljstvo širom, izrađivati ljudačke platkorice te postavljanje novih na igralištima gdje ne postoji. U svom planu smo predvidjeli popravak i nekako završno bi bio naš poznat izlet u nepoznatosti. Najmanje 300 djece predškolske i školske dobi s njihovim roditeljima. I od naših volontera planiramo znači, da će svi volonteri naši sudjelovati u projektu, znači to je nekih 40 aktivnih, ukupno broja sati oko 600. Za sada tako planiramo, da nam sve će biti više ostvareno nego što je planirano. Uglavnom naša inicijativa nosi ime Učenje, igre i zabava na svježem zraku.
a u okviru ovog naslova smo biti željeli nadopuniti, odnosno popuniti ovaj naš polivalentni paviljon koji smo dobili u projektu IPA CBC, dakle IPA 2 prekogranična suradnja. Dobili smo polivalentni paviljon i on je tu u dvorištu naše škole, na neki način centar zbivanja škole. I za održivost samog tog projekta, odnosno samog tog polivalentnog paviljona, treba ga i opremiti. Treba staviti u njega klupe i u paviljon i drvene klupe, isto tako i oko paviljona, tako da on i naravno koševe, jer smo mi isto tako i eko škola i bitno nam je važnost očuvanja okoliša. Kažem, tako je, kao načelnik općine ja sam sudjelovao na našoj edukaciji u županiji i mi proljetos smo se prijavili, nismo monitori, pa smo to sve skupa i ponovili za sad. Preko općine u stvari na inicijativu mjesnog odbora, ali pošto mjesne odbore nisu pravne osobe, pa ne mogu, onda smo mi prihvatili da to radimo preko općine, u suradnji s mjesnim odborima koji su ljeto se iskazali potrebu za jedni dječji igrališta u svojoj selu. To je vrlo blizu njihove područne škole, gdje djeca i borave, ali nemaju nikakvih sadržaja osim školskih učionica. Imamo 50 djece tamo koje bi htjele dolaziti na igralište, ali smo mi kao općina takva igrališta po svojem trošku izgradili. Pa je u drugom krugu sve proćemo natječaj, iznimno mi je drago što će se kod nas sve raditi. Ništa ne može, može se ponekad. Evo, ja ću dakle proći još jedan put kroz ugovor. Jako je važno da pročitate ugovor prije nego što krenete u realizaciju. Ne mogu se sad sjetiti da li ste redima nećemo moći priznati, bez obzira što eto, svaki građanin može platiti na ugovor. Što treba vjeru, dakle, informaciju tu su. Osobite za vas koji ste materijali. Ovdje je važno da koristite logičke riječi. Manji, veći, crni, bijeli, ovakvi, onakvi, to je kolegica. Načelnik općine Čađevica i predsjednik mjesnog odbora mogu se slobodno obratiti ili Snježane ili meni ako im ne bude nešto bilo jasno. A bitno je da imaju svoj obrazac proračuna i tu su nagovješće do čega trebaju trošiti novce i kako i trebaju trošiti. Mislim, nego se trošite nešto drugo. I to je to.